je kao mak, što ti me znači, poruka sveta, povješu na mječi, ali tvoj sveti danas nas uči, s tobom smo uvijek od svih zala jači. Poštovani gledatelji televizije Šibenik, dobra vam večer, hvaljen Isus i Marija. Vi gledate vjersku emisiju Riječ nade. U prošlu nedjelju proslavili smo svetkovinu svetog Nikole Tavelića. Svečano je bilo u Šibeniku u samostanu svetog Frane, koje je Svećevo nacionalno svetište, a i u drugim župama koje Nikolu Tavelića slave kao svog nebeskog zaštitnika. Odmah na početku ove emisije pogledajte prilog kako je bilo u Šibeniku, a prilog smo preuzeli od Laudato televizije, dok u nastavku nakon njega slijedi prilog sa proslave blagdana u župi Lišane. Veliki dan za vjernike grada Šibenika. U nacionalnom svetištu svetog Nikole Tavelića proslavljen je blagdanovog sveca. Svetu misu predslavio je nadbiskup zadarski Želimir Puljić u zajedništvu s domaćim biskupom monsignorom Tomislavom Rogićem i drugim svećenicima. Sveti Nikola Tavelić, prvi hrvatski kanonizirani svetac, bio je misionar u Bosni i mučenik iz Jeruzalema. Valja nam odmah na početku reći da crkva temu mučeništva obrađuje temeljito i s poštovanjem, a tek onda donosi prosudbeni pravorijek. Polazi od uvjerenja da je mučeništvo i milost i osobiti Božji dar. Ne samo onima koji podnesu mučeništvo, već i drugima koji su s njima povezani krvlju, rodom, jezikom, službom ili poznanstvom, kao i svima kojim se obraćaju te zagovor i pomoć traže. Nadbiskup je naglasio kako je Nikola Tavelić u vlastitom tijelu osjetio dramu borbe dobra i zla. U svojoj homiliji prisjetio se i dana kanonizacije. Proglašenje svetim, kao znamo, bilo se u Bazilici svetoga Petra, koja je toga dana bila tjesna za brojne hrvatske hodočasnike iz domovine i iseljeništva. Sa hodočasnicima koji su stigli u Rim, papa se imao susresti poslije podne na trgu svetoga Petra, ali je udba odigrala svoju perfidnu igru, preprašila vatikansku žandarmeriju kako bi moglo biti nereda na trgu zbog desničarskih simpatizera. Pristigli valjda ustaši na zemstvo pa će napraviti nereda. Susret s papom nije odgođen, već premješten u Damazovo dvorište, gdje nam je opet bilo tjesno, ali obiteljski, lijepo i nezaboravno. Svetom Nikoli Taveliću obraćaju se brojni Hrvati u domovini, Bosni i Hercegovini, ali i u svijetu, o čemu i svjedoči monografija tiskana prigodom 50. obljetnice kanonizacije. Vjernici dolaze u nacionalno svetište, a već dugi niz godina tu su redovito i članice šibenskih šuština. Čujte, danas je svetac, sveti Nikola Tavelić, koji je Šibenčanin i mi u njegovo ime dolazimo svake godine u crkvu svetog Frane da uveličamo taj dan, da pivamo, da se veselimo, imamo svoga sveca. Osnovala je, sad je nažalost pokojna, naša Branka Kunčić. Pozvala je nas nekolicinu žena za koje je znala da volu ples, pismu i to. Udruga se inače bavi očuvanjem šibenske tradicije, znači pjevanjem, plesom, pjesmom. Nastojimo držati tradiciju našeg grada, našeg kraja. Čuvar blaga grada Šibenika i svetišta svetog Nikole Tavelića svakako je Franjevački samostan, koji je jedan od najstarijih svjedoka franjevačke prisutnosti u Hrvatskoj. Tradicija govori, zapravo ne tradicija, nego zaista se dogodilo da je sveti Frane 1212. godine bio u ovim krajevima, dakle u Dalmaciji. Moguće da je bio i u Šibeniku, mi to dokazati ne možemo suprotno, ali možemo vjerovati jer upravo ta rana
franjevačka nazočnost ovdje u Šibeniku nam govori da se vrlo brzo zapravo dogodio taj franjevački pokret u ovim krajevima. Naime, kasnije iz te tradicije franjevačke rodili su se mnogi velikani franjevački, među njima je i upravo naš sveti Nikola Tavelić Šibenčanin, dakle rodom iz ovoga grada. Nemamo dokaze o tome, ali malo retroaktivno kada usporedimo brojne podatke iz izvješća o mučeničkoj smrti, dolazimo do nekih zaključaka da je možda upravo ovome samostanu pripadao. Nakon mučeničke smrti koja se dogodila 1391. godine, napisano su izvješća o tome događaju. Jedno od njih čuva se upravo na ovom mjestu. Osim toga, ovdje se čuva i najstariji likovni prikaz i ono što je vrlo vrijedno, jedina relikvija Svečeva, njegove sandale koje se prigodice dakle pokazuju vjernicima. Tako da je ta tradicija zapravo i štovanja Nikole Tavelića odmah nakon njegove smrti pridonijela tome da se tu održao kult i prenio do našega današnjeg vremena, i tako da su biskupi naši 1970. godine u godini kanonizacije upravo ovu crkvu Svetoga Frane proglasili za prvo i glavno hrvatsko nacionalno svetište Svetoga Nikole Tavelića. U Župi Lišani u nedjelju 14. studenog proslavljen je sveti Nikola Tavelić. Procesiju i misno slavlje predvodio je generalni vikar Šibenske biskupije monsignor Marinko Mlakić. Tom prigodom blagoslovio je repliku slike svetog Nikole Tavelića koja je bila izložena u Bazilici svetog Petra u Rimu prigodom kanonizacije. Odmah nakon što je proglašen sveti Nikola Tavelić u Rimu 1970. godine, na provincijskom kapitulu koji je slavljen iste godine u Sinju, donesena je odluka da se ovdje u Lišanima, budući da je to jako blizu Bribiru, mjestu u kojem je odrastao i proživio svoju mladost Nikola Tavelić, da se ovdje sagradi provincijsko svetište svetoga Nikole Tavelića. I 1975. godine nacrt za crkvu koja je prethodila ovoj crkvi je napravio arhitekt Vinko Galić iz Mostara za vrijeme župnikovanja Frivana Mirkovića, a ova ta crkva, dakle to svetište, dovršeno 1978. godine. Ovu crkvu krasila je do rata slika svetoga Nikole Tavelića koja je bila na kanonizaciji 1970. godine, a izradili su je studenti slikovne akademije u Rimu. I stoga ovaj događaj je zapravo povratak identiteta i kulturnog i duhovnog ovom provincijskom svetištu, i koji bi trebalo evo i još više promovirati među narodom, jer doista ovdje u blizini gdje je rođen Nikola Tavelić i gdje je proživio svoju mladost prvi kanonizirani svetac u Hrvata, to ovom mjestu i treba. I evo, ja doista čestitam župniku fra Boži i drago mi je da sam mogao biti ta mala spona između njega i umjetnika Nebojše Dimovskoga, hrvatskog slikara iz Mostara. Ova crkva je imala i burnu prošlost, ona je srušena u Domovinskom ratu. Tako je. To svetište koje je sagrađeno, dovršeno 78. godine, ono je 1991. godine koncem kolovoza potpuno uništeno do temelja i sve što je bilo u crkvi je uništeno, a tako i ta slika, poznata povijesna slika svetoga Nikole Tavelića i drugova mučenika. I stoga, evo, 96. godine, odmah nakon, možemo reći, godinu dana nakon oslobođenja ovog kraja od velikosrpske vojske i velikosrpske politike na ovom području, odmah se prionulo izgradnji, možemo reći, ove crkve koja je dovršena 2003. godine sa zvonikom i s ovim okolišem. I stoga, evo, ovo uređenje, rekao bih, dovršenje njezinog uređenja i protak identiteta je jako bitan. Vjernici u Lišanima i okolnim mjestima gaje pobožnost prema svetom Nikoli Taveliću. On im je primjer i poticaj.
Danas evo svetkuju u Župi baš Nikolu Tavelića, jer je prije rata kad se podigla ovdje crkva Svetog Nikole Tavelića, koja je u Domovinskom ratu nažalost srušena, ljudi su svetkovali Svetoga Jeru, imali su i neke svece kojima su se molili u samom mjestu u Župi, ali iza toga, pošto je podignuta crkva i naš prvi hrvatski kanonizirani svetac, ljudi su počeli u ovome kraju biti skloni pobožnosti Svetome Nikoli Taveliću, jer u ovome kraju ovdje, ovo je crkva podignuta u čast Svetog Nikole Tavelića. Ima u Banjevcima jedna isto crkva, isto u čast Svetog Nikole Tavelića, naravno nacionalno svetište u Šibeniku. Tako da ljudi evo pripremaju se i slave ne samo na euharistijskom slavlju, nego svi se okupljaju, dolazu sa raznih krajeva gdje evo okupljaju se obiteljski i od velikog im je značajan, pogotovo duhovno, pa zato smo evo i malo htjeli malo i duhovne podići, jer kako je ovo i provincijsko svetište naše provincije Svetog Nikole Tavelića. Kako živi župna zajednica? Evo, mnogi župnici mi ističu problem nataliteta, više ljudi umire, a manje ih se rađa. Kakva je situacija ovdje? Šta bi vi recimo, šta vas raduje u ovoj župi, a šta bi moglo biti bolje? Po pitanju nataliteta raduje me to da rekao bih da nemamo problema s tim. Prvo, zanimljivo je ovo mjesto i ovaj kraj Ravnih Kotara, gdje ljudi, evo, kao i diljem naše domovine, nemaju onaj običaj da napuste svoj kraj. Mlade obitelji ovdje ostaju i to me jako veseli kao župnika, naravno, i sve mještane ovdje drže svoje običaje, svoju tradiciju i rađa se djece. Tako da po tome smo u pitanju evo i zadovoljni. Vidimo da evo ljudi ipak ostaju ovdje, cijene svoje i naravno evo i rade i bave se i poljoprivredom i onim što mogu, evo većinom maslinarstvom, vinogradarstvom, jednostavno su tu i to nam je drago. Vole biti u svom lišanskom kraju. Velik događaj je blagoslov ove slike. Vi ste napravili novu sliku koja je srušena u Domovinskom ratu, sada se ponovno vraća. Evo, koja je simbolika i značaj ove slike za ovu crkvu i za ovaj kraj i za ove ljude? Pa ova slika ima više značanja po meni, ima i povijesno i duhovno. Povijesno zato što je ta slika od rimskih umjetnika po nalogu pape kako ide procedura kada je proglašenje svetim nekoga sveca. Naš prvi hrvatski svetac Nikola Tavelića je proglašen svetim 21. lipnja 1970. Onda je papa Pavao VI dao nalog da se slika izradi od rimskih umjetnika i takva slika se u bazilici Svetoga Petra otkriva kod proglašenja. Znači, taj slika bila na proglašenju sveti Nikole Tavelića u Rimu. I nažalost, ona je uništena za vrijeme Domovinskog rata kada je srušena ova crkva i ovdje na istom mjestu sagrađena ova koju vidimo iza mene. I duhovno znači, jer ovo je godina Nikole Tavelića, mi smo htjeli prošle godine, evo nismo mogli ni zbog lockdowna, prigodom 50. obljetnice obnoviti tu sliku i vidim da ljudima puno znači. Evo samo ću jedan detalj ispričat. Jučer sam dao jednu sličicu, smo dali izraditi 2000 sličica ljudima miješanima sa molitvama Svetoga Nikole i kad je jedna baka koja znam da neće moći ovdje doći zbog evo starosti i godina i svega, uzela je sliku, pogledala i samo je počela plakati. Sin pita, pa majko zašto plačeš, pa zašto plačeš, pusti me, vratili su se sve uspomene od djetinjstva na ovamo. Znači, ona je vidjela i rekla, to je ta slika. Pa znam da ovo ljudima znači i sigurno će i pobožnost i molitva i našem prvom hrvatskom svecu, evo da ljudi malo prepoznaju i da štujemo svoje svece, mislim da je to od velikog značenja i za ovu župu, značenje za crkvu Hrvata. Evo, i Bogu hvala na tome. Evo, veselimo se ovome današnjem danu i mislim da je ovo veliki trenutak za ovu župu i za ovo mjesto i za biskupiju. Sveti Nikola mučenik živa je slika svog hrvatskog naroda koji kroz mnoga stoljeća svoje povijesti bio je mučenički narod, poručuje monsignor Marinko Mlakić u homiliji. Ukazao je na poslušnost koja je bila krepost i vrlina Svetog Nikole Tavelića. Zašto toliko naglašavam evo poslušnost? Upravo zato jer mi se čini da mi kršćani vjernici danas trebamo tu riječ puno, puno više koristiti, o njoj razmišljati i na njoj temeljiti svoj vjernički život. Poslušnost Bogu, po Kristu i po crkvi u kojoj vjerujemo da je Duh Sveti, jer tako ispovjedamo svake nedjelje.
ne po prkosu, ne po nekakvom inzistiranju na vlastitoj misli, pameti ili ne znam, na nekakvim vlastitim pravima, nego po prepuštenosti Bogu, da nas Bog i njegov duh vode po crkvi. Kada tako gledamo na život, kada smo takvim kada smo takvim mislima vođeni, takvim željama i takvim vjerničkim zanosom vođeni, onda sve što nam se ovdje na zemlji događa i nevolje i blagostanja i sreće i nesreće i lijepi događaj i ružni događaj, sve to zapravo postaje što? Ma prilika u kojoj ćemo pokazati Bogu vjernost. Bogu vjernost i poslušnost. U tom smislu i ova naša korona pandemija je dar od Boga. Dar od Boga. Da pokažemo kako možemo biti vjerni Bogu i vjerni svojoj crkvi poput svetoga Nikole Taverića i ovakvim nevoljama. Da nije samo ono što želimo i hoćemo biti vrijeme blagostanja, mira i slobode, nego da smo spremni pokazati svoju vjernost, svoju vjerničku ustrajnost i postojanost i onda kada je to teško, kada to zahtijeva određene žrtve i odricanja i određena pravila ponašanja na koje nas pozivaju oni koji nas pozivaju. Prije svega tu mislim na crkvu i na one crkvene pastire. To je naša današnja kušnja. Tu smo mi danas pozvani da promišljamo o tome što znači biti svet, što znači biti vjeran Bogu i kako ustrajati, kako pokazati prije svega samome sebi da sam vjeran Bogu i da sam spreman podnositi sve nevolje, sve kušnje samo zato da bi ustrajao noseći onaj križ koji mi je On dao i da bi ustrajao ići onim putem na kojem On poziva. Evo zato, draga braćo i sestre, neka nam ovaj današnji blagdan je osobito ova jedna lijepa prigoda blagoslova, slika našega ugodnika i zaštitnika, našeg hrvatskog naroda, crkve u Hrvata, naše biskupije, neka nam bude poticaj, ne samo da se dičimo slikom koju smo ovdje danas blagoslovili, ne samo da se dičimo činjenicom da imamo sveca u hrvatskom narodu, proglašenog sveca katoličke crkve koji je rođen u našem narodu, našoj biskupiji, nego da nam iznad svega toga to bude poticaj da promišljamo o vlastitoj svetosti i o vlastitoj vjernosti Bogu. Na kraju misnog slavlja župnik fra Božo Mandarić zahvalio je svima koji su svojom aktivnošću i doprinosima pomogli na bilo koji način u proslavi svetog Nikole Tavelića. U župi svetog Josipa Radnika u Ražinama u prošlu srijedu slavljena je misa zadušnica za sve žrtve Vukovara, Škabrnje i Domovinskog rata. Nakon molitve svetom Josipu za domovinu, župnik Don Donald Marković blagoslovio je svijeće koje su vjernici postavljali oko crkve. Ja bih započeo sa jednom pjesmom domoljubnom. Meni jako dragom, heroji ne plaću. I ne znam, nekako kad dođu ovi dani, prvo mi padne na pamet ta pjesma. Ovo nije dan plača, ovo je dan ponosa. I ono što sam sad spomenuo na svetoj misi, za mene osobno, i to pokušavam živjeti i podijeliti sa svojim župljanima, da je ovo hrvatski veliki petak. A mi znamo u Bibliji da bez velikog petka nema Uskrsa. I ono što su generacije čekale, kako pjesma, kada je tisuću generacija i stvarno tisuću godina smo čekali ostvarenje hrvatskog sna i u tih tisuću godina smo imali jako puno velikih petaka. Od Krbave, Sigeta, Gvozdanskoga, u Domovinskom ratu, ne samo Vukovar i Škabrnja, nego imali smo i Kostajnicu i Berak i sjetimo se samo Svetog Nikole 91. i Dubrovnika, onog velikog. Pa ako ćemo i preko granice u Bosni i Hercegovini, današnje Bosni i Hercegovini, imali smo i Uzdo, imamo i ono osmero djece ubijeni u Vitezu. Ali jednostavno ovaj dan, dan Vukovara i Škabrnje, objedinjuje sve te žrtve, sve te velike petke hrvatske povijesti
i stvarno, nakon toga dolazi Uskrs. Uskrs naše domovine, Uskrs svih tih snova koji se u trenucima činili neosanjani, da neće nikada proći, ali evo, 90. godina dobili smo ono što smo molitvama izmolili. Dan sjećanja na žrtve Vukovara dan je koji budi ponos na dane Domovinskog rata i žrtve koje su Hrvati u tom ratu podnijeli. To je za mene stvarno jedan dan sjećanja kada se cijelo tijelo naježi. To je dan sjećanja koji treba biti duboko urezan u srcima svih nas, u srcima svih Hrvata i Hrvatica. To je dan sjećanja kojega moramo prenositi našim naraštajima. To je dan sjećanja, ja bih se usudio reći, to je križni put hrvatskoga naroda. To je križni put hrvatskog naroda za našu slobodu. I tu slobodu mi moramo svi skupa njegovati. I na te dane ja pozivam sve nas Hrvate da budemo jedinstveni, da se ne gledamo preko nišana, jer da se sjetimo svih tih ljudi koji su uvijek s nama i koji su tu. Oni su u duhovnom svijetu uvijek prisutni s nama i mi ih nikada ne smijemo zaboraviti zbog slobode i čuvajmo i njegujemo tu slobodu. Njihova žrtva je onda značila puno, primjer, poticaj. To je uvijek poticaj. Znači, tu žrtvu ne smijemo zaboraviti i to nam je poticaj za buduća pokoljenja, da ta žrtva označava slobodu, slobodu hrvatskoga naroda. Možda bi mlađim generacijama trebalo više govoriti o svemu tome. Pa slažem se s vama i možda bi trebalo ne više, nego puno, puno, puno više. Evo, večeras smo napravili jedno zajedništvo i ovo je isto jedan lijepi čin za sve naše mlade naraštaje. U Župi Ražine svaka srijeda posvećena je Svetom Josipu i redovito se moli za domovinu. Župa Ražine je jedna od dvije župe u Šibenskoj biskupiji posvećene Svetom Josipu, zaštitniku domovine i zaštitniku crkve. Pa ne znam, evo razmišljam, evo sad dok s vama razgovaram, malo razmišljam. Ako se neće u Ražinama, u Župi Svetog Josipa okupiti, ne znam di će. Ali i baš je lijepo ispalo jer mi smo uveli prije, ne znam koliko, mjesec, dva dana, uveli smo srijed, svaka srijeda je dan Svetog Josipa. Molitva za domovinu, molitva za obitelj, molitva za crkvu. I pa se dobro poklopilo. Baš se poklopilo, evo srijeda je danas sveto. Ali ono što me posebno raduje, da se razumijemo, Župa Ražne je jedan od organizatora. Recimo, ajmo ovako reći, znači pod pokroviteljstvom Župe Ražne se okupili svi oni koji su do sada samo inicijativno pali svijeće. Znači imamo tu i udrugu mladih iz Donje Ražina, Oksid, imamo navijačke skupine, imamo, ovo što je rekao, jako puno samo inicijativno koji su godinama pali, koji su godinama osjećali tu žrtvu. Onda smo ove godine htjeli pod zaštitu Svetog Josipa staviti župu, staviti domovinu i Svetom Josipu se moliti za sve te žrtve. I evo, evo, to je to. Stvarno lijepo i dobro, poticajno. Pa je. Prekrasna je ovo župa, ovaj narod je prekrasan. Ne samo što u 30 godina, ipak i 30, sutra je 30 godina od žrtve Vukovara i Škabrnje. I kad ti gledaš večeras na misi onu dječicu koja su krenula prvi osnovni, koja su rođena prije 6-7 godina, kad on s ponosom nosi ovaj lampaš, lampion, na posvetu, na blagoslov, onaj, ono, jednostavno, to je to, to je to. Dragi gledatelji televizije Šibenik, hvaljen Isus i Marija. Pozdravlja vas iz crkve Svetog Stjepana u Trolokvama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Pilat upita Isusa: jesi li ti židovski kralj? Isus odgovori: govoriš li ti to sam od sebe ili ti to drugi rekoše o meni? Odvrati Pilat: zar sam ja Židov? Tvoji narod i glavari svećenički predadoše te meni. Što si učinio? Odgovori Isus: kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moji bi se vojnici borili da ne budem predan Židovima. Ali kraljevstvo moje nije odavde. Na to mu reče Pilat: ti si dakle kralj? Isus odgovori: ti kažeš, da, kralj sam. Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine, sluša moj glas. Riječ Gospodnja.
Danas slavimo svetkovinu Krista Kralja. Ako pred sebe stavimo sliku Krista na križu, okrunjena trnovom krunom i poviše kojeg izrugivački piše Isus Nazarećanin kralj židovski, nekako sve djeluje čudno. Di je tu slava, di je čast, di je hvala, di su pokloni i nakloni za kralja? Ja vidim samo poniženja, izrugivanja, patnju, bol, razbojnika s lijeva i razbojnika s desna. Ovozemaljski kraljevi imaju krunu od zlata, a naš kralj ima trnovu krunu. Kraljevi imaju sluge, a naše kralja su svi napustili. On ima samo one koji ga probodoše i koji ga izruguju. Kraljevi imaju najbolju odjeću i blještavi sjaj zlatnih ukrasa, a naše kralja jedino krase njegova krv i rane. Ovozemaljski kraljevi imaju prijestolje, a naš kralj ima križ. Nekada su kraljevi imali političku, prostornu vlast, nametnutu. Danas isto imamo svoje kraljeve, kraljeve i mi ih sami odabiremo. To može biti novac, karijera, firma, ideologija, neki idol ili neka osoba koja nam služi kao model našega života. Ti kraljevi nas uvjetuju i utječu na naše misli, ponašanje i djela. Ali ti kraljevi nažalost ne služe nama, nego mi najčešće služimo njima. Ljudsko je poimanje kralja kao onoga kojemu se služi i klanja. Krist se nikome ne nameće kao kralj. On je kralj i bez našega priznavanja. On nama daje slobodu. Njegovo kraljevanje je drugačije. On se kruni za kralja umirući za nas, služeći nama ljudima. Čuli ste često kako mladi govore jedni drugima di si kralju, kraljice. I time žele reći kako im je netko drag, dobar prijatelj. Oni ga tim nazivom kralju, kraljice žele počastiti. Tako i mi danas, ovom svetom misom, ovim slavljem Krista kralja, želimo reći Kristu da je on vladar naših života i naših srca. On je onaj po kojem se ravnamo, on je naš uzor, on nam je na prvom mjestu u našem životu. Kralj i kraljica su oni koji služe i spremni su svakodnevno darivati sebe za drugoga. Zato je kralj onaj muškarac koji će sebe žrtvovati za svoju ženu i djecu. Zato je kraljica ona žena koja je spremna sebe žrtvovati za svoga muža i za svoju djecu. Kralj ili kraljica su svi oni koji su spremni činiti žrtvu, otkinuti od sebe, da bi drugi imali bolji život. Jer, draga braće i sestre, žrtva je drugo ime za ljubav. Nije Krist ostavio nikakve spomenike, građevine, nije obilazio po cijeloj zemaljskoj kugli praveći turneje da bi stekao svoje fanove i sljedbenike. On je imao 12 apostola i 72 učenika. Za života, ljudski rečeno, mogli bismo reći da nije imao uspjeha. Ali njegov život i njegova ljubav osvojili su milijone ljudi i osvajaju već preko 2000 godina. Crkva kroz cijelu ovu našu ljudsku povijest stoji uspravno upravo zato jer joj je Krist glava, jer joj je Krist kralj. Ako prihvatimo Isusa kao našeg kralja, on nam obećaje najbolji položaj, najbolju službu, daje nam najbolje obećanje, a to je vječnost, raj, a to znači vječnu sreću. Bolje od toga i ne može, bolje od toga i ne postoji. S Kristom kao kraljem svaka naša bitka završava kao pobjeda. Živio Krist kralj. Došli smo do kraja još jedne vjerske emisije Riječ nade na televiziji Šibenik. Budite s nama u iduću subotu, a gledajte nas i nedjeljom u repriznom terminu. Sve skupa neka vas prati i čuva zagovor našeg svetog sugrađanina Nikole Tavelića. Mir i dobro. Mihovile sveti odvjetniče,